Mi smo nastojali sve ovo vrijeme kroz našu komunikaciju shvatiti koliko toliko umirujuće poruke u skladu s onim što na neki način i smijemo komunicirati. To je dosta i složen proces, kompleksan, obzirom da smo dio tog jedinstvenog sanacijskog odbora, bankovne unije i sve ono što je zapravo u ovim okolnostima od presudne važnosti. U svakom slučaju, hrvatska vlada, hrvatska država je stala iza svog financijskog sustava, iza svojih građana, iza štediša banke i odlučila se na jedan i pravovremen i odlučan potez kao takav. Sve ovo vrijeme ja ću iskoristiti također kao i predsjednik vlade, zahvaliti se svim kolegama, oni će se prepoznati da ne nabrajam ponaosob, ali jedan zaista jaki tim i u Hrvatskoj narodnoj banci, i u Ministarstvu financija, Uredu predsjednika vlade i u Hrvatskoj agenciji za osiguranje depozita, jer cijelo vrijeme ta agencija bila na, kako volimo reći, na stand-by-u, dakle spremna ukoliko bi došlo i krenulo u scenariju koji je također bio izvjestan, kojeg nismo zagovarali, ali smo ga morali uzeti kao moguć, a to je taj smjer likvidacije. Dakle, cijeli tim je odradio zaista jedan posao, odličan, zaista protekli nekoliko dana i ono što je najvažnije reći da smo i svojim pristupom i dosadašnjim aktivnostima i argumentima uspjeli uvjeriti sve europske institucije s kojima naravno komuniciramo da je ovo najbolje rješenje za Republiku Hrvatsku, da je ovo zdrava banka koja ima adekvatnost kapitala i zdravu bilancu na razinama koje su više nego zadovoljavajuće i da se jednostavno da šansa da se nastavi normalno funkcionirati. I naravno zahvaljujem se i Hrvatskoj poštanskoj banci i njihovom timu koji je također vrlo brzo reagirao, spremni i kadri naravno za nove poslovne poduhvate, jer ovo je zaista jedan poslovni poduhvat, jedan odlučan i pravovremen koji je učinjen kao takav. U svakom slučaju jača se bankarski portfelj i Hrvatske poštanske banke, dakle u vlasništvu Republike Hrvatske, kao što ste čuli, gotovo 8% tržišnog udjela, ali isto tako, naravno, ovo je, ja sam siguran, i dobar zalog za buduće korake same Hrvatske poštanske banke, njihove strategije, država kao većinski vlasnik jasno je komunicirala što od banke traži, što želi da se ostvare kao ciljevi. Dobar dio toga je već u ovoj transakciji potvrđen da je ostvaren. Dakle, ono što smo tražili je da banka bude stabilna, da bude spremna za dodatne iskorake na tržištu, ne prejudicirajući, naravno, niko nikad nije mogao prejudicirati ovakve vrste kriza. Ali evo, dogodila se, imali smo pravo vrijeme i odlučan odgovor.